Dobro večer i dobrodošli u dnevnik iz kojeg na početku izdvajamo. Na 7. izbornom saboru HDZ-a 1990. u Jajcu za predsjednika ponovno izabran Ilija Cvitanović. U organizaciji mladeži HDZ-a BiH u Orašju održan okrugli stol o temi jačanje mladih poduzetnika, jamstvo hrvatskog opstanka. Selo Kijev Dol u općini Ravno, mjesto je stradanja 8 starih ljudi. Danas ga je posjetila naša ekipa. Na današnji dan, 1994. godine, granata koja je pala kod Mostarske katedrale odnijela je živote dvije djevojčice. Više od 17,5% djece u BiH pati od pretilosti s tendencijom daljnjeg rasta. Ilija Cvitanović ostaje predsjednik HDZ-a 1990. Potvrdili su to članovi stranke na 7. izbornom saboru održanom danas u Jajcu. Novo rukovodstvo biralo je oko 350 izaslanika iz svih dijelova Bosne i Hercegovine. Novi stari predsjednik Hrvatske demokratske zajednice 1990 iskazao je zadovoljstvo odzivom 90% članstva stranke na 7. izborni sabor, te činjenicom kako je njihov rad podržalo 15 izaslanstava političkih stranaka. Uz izbor novog rukovodstva u svim tijelima stranke donesena su i temeljna programska načela koja definiraju Bosnu i Hercegovinu kao domovinu hrvatskoga naroda, odnose u našoj zemlji kao i one među političkim predstavnicima. U načelima vrlo jasno kažemo da hrvatski narod nije ravnopravan na političkoj i institucionalnoj predstavljenosti sa ostala dva naroda i nudimo u našim programskim načelima rješenja u jednom duhu kompromisa, dogovora i međusobnog poštovanja. HDZ 1990. u predstojećem razdoblju radit će na boljem pozicioniranju stranke, a na temelju rezultata na posljednjim općim izborima. Također, prema Cvitanovićevim riječima, Bosni i Hercegovini mjesto je u društvu uređenih zapadnih demokracija u Europskoj uniji i NATO-u. Smatramo da aktualna vlast ne radi dovoljno ni kvalitetno ni brzo na provođenju prioriteta iz 14 uvjeta Europske komisije i da nisu kvalitetno odgovorili zadatku kada je u pitanju europski put, te ih pozivamo, a mi ćemo u svom kapacitetu dati doprinos da žurno i hitno učinimo, odnosno realiziramo uvjete koje nam je u zadnjem izvješću stavila Europska komisija kao uvjet do mjeseca ožujka da bismo dobili status pregovarača. Temeljna programska načela javnosti su predstavljena kroz tri skupine objedinjenih tema. Treća, ne manje bitna ili možda najbitnija poruka ovog sabora je da je naša ruka za hrvatsko zajedništvo, za hrvatski dogovor pružena, ali nikada više i nitko neće bjanko u ime nas imati podršku i potporu predstavljati se kao jedini predstavnik hrvatskog naroda. Vrlo intenzivno razmišljamo o odnosima i u Hrvatskom narodnom saboru i o tomu ćemo donijeti odluku, jer po nas je potpuno neprihvatljivo da dokumenta koja sami donosite bez imalo sustezanja kršite i da se još uvijek ponašate na taj jedan monopolistički, sebični način. To je za nas neprihvatljivo ponašanje i to nećemo podržati. Već ćemo vrlo jasno razviti svoje politike i razvijati i jačati svoje politike u interesu zaštite i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i same Bosne i Hercegovine od mnogih koji se deklarativno kunu u ovu državu, a sve rade da bi ona ostala na zapečku evropskih uređenih država. Na tragu kazanoga, HDZ 1990 s partnerima će kroz zajedničku izbornu listu pokušati osigurati mjesto svojim predstavnicima i u Hrvatskom saboru kad za to dođe vrijeme. Bolnice na sjeveru opkoljenog pojasa Gaze više nisu sigurna mjesta za civile. Pred najveće bolničke ustanove stigli su izraelski tenkovi. Granate su počele padati u dvorišta gdje su tisuće ljudi. Izraelska vojska vjeruje da su ispod bolnica tuneli kojima se koriste palestinski militanti, što Hamas negira.
Podsjetimo, Izrael je danas na par sati napravio taktičku humanitarnu stanku u napadima i pozvao civile da napuste područje Gaze. 13. studeni 1991. godine Hrvatima Popova Polja i jugoistočne Hercegovine ostat će zauvijek u sjećanju i boli. Pripadnici JNA u selu Kijev Dol ubili su 8 staraca. O ovom zločinu dugo se malo znalo i govorilo, a u povodu predstojeće obljetnice danas ga je posjetila i naša ekipa. Majka Boška Krkića Božica obješena je 13. studenog u jutarnjim satima. Od 7 do 8 sati ubijeno je još 6 starica i 1 starac. Njihov jedini grijeh bio je što su bili Hrvati. Iako je bio pravoslavac, Đuro Vujnović je sahranio 7 žrtava, dok je Božicu sahranila obitelj mjesec dana nakon ubistva, dolaskom hrvatske vojske na ovoj prostore. Pa on je to činio pretežno sam, ali nije taj dan, vjerovatno je to u par dana on radio. Ja sam se jednom sa njim našao i tako rekao mi da je to bilo mukotrpno, da to nije bilo lagano i tako. Na današnjoj svetoj misi Don Ivan Bijakšić je kazao kako gospodin od nas očekuje da ga slijedimo, a njegov primjer je oprost. Najveća pobjeda nad zlom je upravo oprost. Sam Isus učio svoje učenike, otpusti nama duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima svojim. Ako mi ne znamo opraštati, onda su u nama evo, rađa, mržnja, nezadovoljstvo, ogorčenost i sve tako dalje. Pravi kršćanin je onaj koji se zna boriti sa evo, svim nedaćama, sa tamom ovoga svijeta i koji će pobijediti to, ali prvo počevši od sebe. Upravo zato su obitelji žrtava oprostile, ali to svakako nije bilo ni malo lagano. Jako teško je o tome pričati, o oprostu. Međutim, mi smo svi oprostili. Mi samo nećemo zaboraviti. A oprostili da, jesmo. Na prostor općine Ravno 24 osobe su ubijene, njih 19 odvedeno u logore. Najteži zločin se dogodio u Kijevu Dolu, u selu koje imalo hrvatsku relativnu većinu i bila prepreka velikosrpskim osvajačima, čija je namjera bila etnički očistiti taj prostor od Hrvata. Mjesec i pol poslije okupacije koja je već trajala, ljudi na svom kućnom pragu su ubijeni i uglavnom starije osobe, znači civili, gotovo od 60 do 85 godina. Evo, mi danas taj dan obilježavamo 32. obljetnicu, ali ono što nas raduje, što ipak ovdje život koji je kroz desetljeća pa i stoljeća bio dosta težak zbog konfiguracije terena i uvjeta, ipak se vraća. Trenutno u Kijev Dolu žive 3 katoličke obitelji. Vikendom brojni dolaze na svoja ognjišta. Boško Krkić svjedoči kako su u ovom zločinu sudjelovala i 2 momka iz sela u suradnji s crnogorskom vojskom. Iako se o pokolju 8 Hrvata malo govorilo, ovo je bio prvi genocid nad hrvatskim narodom u Domovinskom ratu. Na današnji dan 1994. godine granata koja je pala pokraj Mostarske katedrale odnijela je živote 2 djevojčice. Antonija Sesar i Danijela Vidović poginule su, a 8 djece teže ili lakše je ozlijeđeno. Prvi u pomoć pritekao je don Dragan Filipović, koji se za naš medij prisjetio tog tragičnog događaja. Don Dragan Filipović pokazao nam je točno gdje je pala granata, koja je bila upućena s istočne strane grada Mostara. Nažalost, među 10 ozlijeđenih djevojčica, koje su bile na satu vjeronauka, Antonija Sesar i Danijela Vidović nisu uspjele preživjeti. Ja sam tu dotrčao, njih tada nisam znao, ali sam znao da je bilo 10 cura na hrpi, a krv je tekla jednu i drugu prostoriju. I ja sam samo u auto uskočio, otišao u bolnicu gore na hitnu, da kažem, pala je granata među djecu u katedralu, molim vas dođite. Tako da je hitna doista jako, jako brzo djelovala. Imam osjećaj, da je ta granata navođena jer je prošlo 2-3 mjeseca nije bilo granate u gradu. Dakle, zašto je baš morala past 15 do 4 kad djeca izlaze s vjeronauka? Čak sam čuo i njeno ispaljenje. Sreća u nesreći je bila to što je 30 momaka iz vjeronaučne skupine čekao s druge strane i tako su uspjeli preživjeti. Svi tu koji su bili za tim stolom, koji su čitali tisak, nije granata zbrisala. Znači, njih 10 je bilo na hrpi, 2 su poginule, znači Danijela i Antonija, a njih 8 su bili ranjeno. Prije nekoliko mjeseci don Dragan je pozvan na sud kao svjedok jer je bio očevidac ovog zločina.
Dobio je poziv gdje mu je objašnjeno kako je podignuta optužnica protiv nepoznatog počinitelja. Tražio da kažem svoje mišljenje, zapravo svega onoga što se sjećam. I rekao sam iskreno ono što znam, da je granata pala dok su djevojčice izlazile sa vjeronauka, točno 15 do 4 taj dan. Imam osjećaj da je navođena jer 3-4 mjeseca nije bilo granate u gradu. Dakle, ona je baš pala tom trenutku kad učenice uzlaze iz vjeronauka. Nikada pred sud nisu izvedeni oni koji su ispalili smrtonosnu granatu. Ploču posvećenu poginulim djevojčicama svećenici su iznijeli sa prednje strane zida, kako bi svi oni koji žele mogli zapaliti svijeću i pomoliti se za pokoj njihovih duša. U organizaciji mladeži HDZ-a BiH sinoć je u Orašju održan okrugli stol o temi Jačanje mladih poduzetnika, jamstvo hrvatskog opstanka. Bila je to prigoda za upoznavanje mladih kroz panel rasprave s prednostima i izazovima pokretanja vlastitog biznisa ili obrta. Skup u Orašju okupio je veliki broj mladih gospodarstvenika iz cijele BiH koji su imali priliku međusobno se povezati i razmijeniti iskustva. Organizatori su istaknuli svoje zadovoljstvo događajem koji je, kažu, bio u planu njihovih aktivnosti. Kako smo krenuli u organizaciju, evo, iznenađujuće velika brojka mladih je bila zainteresirana i uspjeli smo evo napuniti ovu dvoranu. Izuzetno mi je drago zbog toga i stvarno sam zadovoljna sa ovom brojkom i ovakvim događajem koji se dogodio ovdje kod vas. Ovo je svakako motiv da nastavimo još više raditi na ovom polju i sve ove ljude koji su bili večeras ovdje, a imaju razne privatne biznise, obrte, firme, da njih nastavimo povezivati od, kako smo rekli, od Neuma do Oraše, kako bi oni u narednom periodu ostvarivali što bolje rezultate, djelovali što bolje, zapošljavali što veći broj ljudi i da uistinu naš zajednički rad, naše zajedništvo bude ovo jamstvo hrvatskog opstanka i ostanka u Bosni i Hercegovini. Panelisti iz državne, federalne i županijske razine približili su mladima tematiku poduzetništva i obrta, kao i benefite koje nudi država pri pokretanju vlastitog biznisa. Razmjena iskustava između nas koji smo i u organima vlasti i ljudi koji su iz poduzetništva stariji, koji imaju ogromno iskustvo i mladi zaista može pridonijeti prosperitetu, boljitku kako Bosne i Hercegovine, tako i šire. S mladima se mora komunicirati, mladi sami moraju tražiti informacije. Kazala sam im, informatički su pismeni, svi znaju engleski jezik, trebaju pitati, trebaju istraživati, trebaju dobivati informacije, trebaju im se pružati informacije, onda rezultat sigurno neće izostati. Smatramo i mi, pa evo i ja koji sam na čelu Ministarstva gospodarstva, rada i profesionalne županije Posavske, a i onim mjerama koje vlada upravo prepoznaje na prijedlog ministarstva, pa i sredstva koja u značajnoj mjeri realiziramo, grantovska sredstva u cilju potpore otvaranja novih obrta i poduzeća, pa i upošljavanja u realnom sektoru, mislim da je ovo pravac kojim trebamo istrajati, a da ne govorimo o svim ostalim potporama koje su u značajnoj mjeri izdašne, samo da napomenem da je to gotovo 4% proračuna Županije Posavske sa tendencijom, ja se nadam, najmanje toliko, ako ne i više, iako je u Zakonu o poticaju gospodarstva rečeno da je to minimalno 3%. Tako da s te strane očekujem samo pozitivne aspekte i ovog večerašnjeg skupa. Svoja iskustva na skupu je predstavilo i dvoje mladih gospodarstvenika. Ući u ovo sve je teško, potrebno je mnogo hrabrosti, ali evo kažem, moramo pokušati. Znači, biti poduzetnik u Bosni i Hercegovini ima i tu nekih prednosti koja vlada Federacije Bosne i Hercegovine potiče mlade, tako isto i Županija Posavske. Posavina, ali teško je, kažem, najviše je potrebno volje, odricanja i dosta vremena da se uspije. Sudionici skupa na koncu su imali priliku postavljati pitanja panelistima i dodatno se informirati o ovoj temi. Zaključeno je kako su napravljeni veliki koraci po pitanju jačanja mladih poduzetnika, te da će ovakvih skupova u budućnosti biti sve više. U privlačenju sredstava iz predpristupne pomoći Europske unije postoji više prilika i za tvrtke iz realnog sektora. Prije svih ističu se projekti EU for Businesses i EU for Agri, na kojima domaće tvrtke mogu s kvalitetnim projektima tražiti dodatne poticaje za osuvremenjavanje proizvodnje. Priču donosi Goran Kutle.
Domaćim kompanijama koje teže podizanju kapaciteta i kvalitete proizvodnje često za dodatni iskorak nedostaje financijski poticaj, a fondovi Europske unije iz programa predpristupne pomoći su odlična prilika za investicije. Važno je samo znati pretvoriti dobru ideju u kvalitetan projekt. To su prepoznali u jednoj mljekari iz Bileće, te su uspješno preko projekta EU for Agri osigurali dio sredstava za postavljanje solarnih panela na krovu mljekare. Ukupna investicija vrijedna je 280 tisuća maraka. Kroz taj projekt smo dobili sufinansiranje za izgradnju solarne elektrane na krovu mljekare za vlastite potrebe, kapaciteta 148 kW i dva laboratorijska instrumenta, krioskop i pH metar. Tu je bilo naš učešće oko 45%, a sufinansirani smo sa 55% sredstava. Dobar primjer stiže iz još jedne vinarije iz Trebinja. Oni su, zahvaljujući projektu EU for Business, uspjeli osigurati tehnološku opremu za proizvodnju vina, ali i drvene bačve gdje se vino kao poluproizvod skladišti te odlaži do dobivanja konačnog proizvoda. Investicija je značajna jer su nastavili s unapređenjem i usavršavanjem svojih tehnoloških kapaciteta. Projekat se sastoji od opreme za preradu primarne sirovine, to jest grožđa, i od drvenih buradi koja služe za, kako bih rekao, preradu poluproizvoda, odnosno vina koja je već izdvojena iz samog mošta. Vrijednost projekta je nekih pola miliona maraka, gdje je EU for Business subvencionisao 50% investicije. Komercijalni direktor Bilečke mljekare navodi kako zapošljavaju oko 170 ljudi, a osim na domaće i na regionalno tržište, izvoze i na tržište Unije, prije svega u Njemačku, Švedsku te Hrvatsku i Sloveniju. Na krovu mljekare instalirali su solarne panele ukupnog kapaciteta od oko 400 kW, a plan je uz fondove i vlastite investicije na isti način iskoristiti ostatak krova s još solara ukupne snage od 300 kW. Osim dva već realizirana projekta, aplicirali su se još dva, od čega je jedan ušao u užu konkurenciju. Jedan je vezan za cirkularnu ekonomiju i energetsku efikasnost. Tu smo stavljeni na finalnu rang listu, dakle prošli smo u projektu, s tim da je sad u fazi potpisivanja ugovora. Dakle, to je projekat gdje ćemo vršiti nabavku još jedne manje solarne elektrane za vlastite potrebe od 50 kW i izmjenu sve rasvjete sa LED rasvjetom za uštedu, znači potrošenje električne energije i nabavke prese za presovanje ambalažnog otpada, kartona i plastike. Drugi projekat koji smo učestvovali, to jest aplicirali, je vezan za informacijono-komunikacione tehnologije. Ovi primjeri potvrđuju kako prostora za naše tvrtke ima i unutar evropskih fondova, a to saznanje je posebno važno za one koji planiraju daljnji razvoj proizvodnje. Na području Županije Posavske radi se na rekonstrukciji regionalnih i lokalnih cesta, u obnovu cestovne infrastrukture u gradu Orašju i općinama Domaljevac, Šamac i Odžak uloženo je oko 3 milijuna i 100 tisuća maraka, a u financiranju projekata je osim županijske sudjelovala i federalna vlada. Na području Županije Posavske za ovu godinu predviđena je rekonstrukcija 5 dionica regionalnih cesta, od kojih su 4 završene. Ukupno je sanirano gotovo 10 km ovih cesta, a vrijednost radova iznosi preko 1 milijun i 800 tisuća maraka. Dionica u Oštroj Luci, ulica Kralja Tomislava, u dužini od 1700 metara je okončana, dakle sanirana. Sljedeća dionica 463B, Tolisa, ulica Vladimira Nazora, u dužini od 1700 metara također je okončana. Dionica regionalne ceste 463C u Donjoj Mahali, dakle Ugljara Donja Mahala, ulica Bana Jelačića. Na njoj se radovi još izvode u dužini od 1670 metara. Dionicu koju smo završili je 464C, dionica u Brvniku u dužini od 500 metara. Dionicu koju smo također završili na području općine Odžak je 464B, dionica Novi Grad, Gornja Dubica u dužini od 4000 metara. Projekt sanacije lokalnih cesta također je aktualan u gradu i dvije općine Županije Posavske. Za grad Oraš je predviđena su ulaganja od 526 tisuća maraka, za općinu Domaljevac-Šamac 215 tisuća, dok će se u općinu Odžak uložiti 520 tisuća maraka. Konkretno se
radi u 4 mjesne zajednice na području grada Orašja, u mjesnoj zajednici Kostrč, Donja Mahala, Vidovice i Oštra Luka. Značajni projekt je u mjesnoj zajednici Bazik, Domaljevac, Grebnice. Tu bih naglasio značajan projekt i na terminalu, graničnom terminalu, asfaltiranje platoa ispred upravne zgrade. Značajni su projekti na području općine Odžak, u sanaciji i rekonstrukciji lokalnih cesta na području mjesnih zajednica, platoji i prilazne staze ispred naših institucija u samom gradu Odžak. Ali isto tako je značajan projekt koji mogu izdvojiti je prva faza radova u novom naselju Odžak, rješavanje pitanja odvodnje. Iz mjesne zajednice Donja Mahala kažu kako su zadovoljni radovima koji će uljepšati izgled njihovog mjesta i učiniti ga sigurnijim za sudionike u prometu. Prvenstveno zbog škole, znači nam ide u prilog znači ove pješačke staze i ovi ulazi u dvorišta koji su sad raditi ona u jednom, znači asfaltirano je u jednom tijelu i lijepo je sve što se napravi, sve što se uradi. Samo evo kažem, moja velika želja bi bila da se što više ljudi znači vrati, posebno mladi ljudi da se vrati onaj i dalje tvrdim da nema ljepšeg života nego u ovoj sredini. Pored ulaganja u lokalnu i regionalnu cestovnu infrastrukturu, resorno ministarstvo upućuje i projekte prema višim razinama vlasti. Stavljamo u fokus i autoceste, odnosno potrebu izgradnje autoceste Orašje-Tuzla sa novim mostom na rijeci Savi ovdje u Orašju, kao i rješenje tog trećeg prometnog traka na graničnom prijelazu što bi olakšalo promet, teretni promet ili smanjilo gužve i čekanja na graničnom prijelazu. Kad su u pitanju magistralne ceste, također dajemo projektne prijedloge koji se vežu evo za magistralnu cestu M14-2, izgradnja pješačkih staza evo i ovdje u Donjoj Mahali kao i u Novom Selu na području općine Odžak, kao i sanacija kolovoza kroz naseljena mjesta Prud na području općine Odžak u dužini od 1000 metara, kao i kroz područje općine Domaljeva-Šamac, sanacija te magistralne ceste. Također se planiraju i projekti uređenja južne obilaznice Odžak te mosta preko rijeke Bosne koji povezuje Prud i Bosanski Šamac i važan je za prometnu povezanost Županije Posavske. Inače, u ovogodišnjoj građevinskoj sezoni na području Županije bit će provedeno još 7 infrastrukturnih projekata u suradnji Županijske vlade, Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica te lokalnih zajednica. Bosna i Hercegovina se posljednjih godina suočava s problemom pretilosti od koje pati veliki broj djece, što izaziva posebnu zabrinutost. Prema podacima Instituta za zdravlje i sigurnost hrane, više od 17,5% djece u BiH pati od pretilosti s tendencijom daljnjeg rasta. Predškolsko razdoblje je vrijeme intenzivnog rasta i razvoja, pa je važno znati što, kako i koliko dijete treba jesti. Stoga prehrana u dječjim vrtićima treba biti planirana i kontrolirana kako bi djeca usvojila zdrave navike. Da bi došlo i kako do pripreme jela, potrebno je prvo da se odradi plan prehrane sa nutricionistom. Znači imamo suradnju sa jednim uredom u Banja Luci koji nam na razini godine dana po mjesecima rastavi s obzirom na godišnje doba i dostupnim namirnicama, napravi nam jedan jelovnik i računa na taj jelovnik jednu kalorijsku dnevnu vrijednost koja bi dijete trebalo unijeti u sebe. Na osnovu te kalorijske vrijednosti nama je dozvoljeno da miksamo sad iz tih obroka po tjednima i mjesecima, tako da mi praktično svaki tjedan radimo jelovnik iz onoga što smo dobili za taj mjesec, jer nutricionisti su vodili računa koje su namirnice dostupne u koje godišnje doba. Pretilost prouzročena hranom najčešći je uzrok pretilosti u djetinjstvu. Sjedilački način života neću ni komentirati, ekrani kao zbunjujući faktor u cijeloj toj priči. Dakle, našoj djeci stvarno doprinose pretilost i naravno specifični slučajevi kao što su poremećaji metabolički neki koji uvjetuju pretilost i psihološki neki poremećaj koji također mogu odvesti u pretilost, a tada je pretilost sekundarna dijagnoza, odnosno refleksija trenutnog stanja. Od novih stanja koja se sad zabilježavaju kod djece su i hipertenzija, hipertenzijske krize, što je prije bilo samo u teoriji, jer tad se prije nekad navodilo hipertenzija je moguća kod pretilosti, međutim sad se već u praksi zabilježavaju takvi slučajevi i to je već
alarm za opću masu. A hrana koju unose mora biti raznolika. Zeleniš, voće, povrće, ali vjerujte mi da smo jako podbacili i koliko god mislim da godine idu, da se vizualno ljudi čitaju, gledaju i mijenjaju, još uvijek smo slabi sa unosom povrća, pogotovo kod djece. Jako puno vode, negaziranih sokova, sad je to sve popularno i djeci zanimljivo, mirišljavo. Tu se koriste arome koje su proizvedene na način da čine ovisnu djecu. Tako da jako puno treba edukacije roditeljima i visokih principa kod roditelja kad surađuju s djecom. Filip Zovko, magistar kineziologije, kazao je kako je poželjno da djeca već od 3. godine života krenu aktivno s nekim sportom. Danas već djeca sa 3 godine, znači imamo jako velik broj univerzalnih školi, nekih drugih sportskih aktivnosti u kojima se djeca uključuju već od najranije dobi. Tako da što prije djeca krenu bilo kakav oblik fizičke aktivnosti, to je samim tim bolje za njih. Djeca koja se bave od najranije životne dobi nekom fizičkom aktivnošću, ona su puno više socijalizirana nego ova druga djeca, imaju puno manje, ajmo to nazvati, nekih psihičkih poteškoća za razliku od djece koje se ne bave nikakvim aktivnostima. U cilju stvaranja pozitivnih prehrambenih navika, važno je kvalitetno, razumljivo i na stručnim spoznajama informirati ponajprije roditelje djece, ali isto tako i djecu. U prvoj utakmici 14. kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine Sloga je s uvjerljivih 4-1 pobjedila Igman iz Konjica. Proslavio se odlični napadač Dejan Vidić koji je postigao 3 gola. Za treći pogodak mu je asistirao bivši krilni igrač Zrinskog Danilo Šipovac. Vidić sada ima 10 postignutih pogodaka i preskočio je na ljestvici strijelaca Nermina Haskića sa 9 i Nemanju Bilbiju s 8 pogodaka koji će svoju utakmicu imati u ponedjeljak. Toliko u večerašnjem dnevniku. Srdačan vam pozdrav. We'll be right back.